slijedi još jedna rasprava, odmah rasprava prava o vjeri, naciji, ateizmu, face to face uživo. Dževad Volož i Timur Vilić do izmjene u studiju. Pogledajte šta o ovoj temi, ali kod njega baš se ne znam, samo jedna tema i ne drži se samo jedne teme, misli akademik profesor dr. Rusmir Mahmutćehajić. To je kao prijelaz između ovog razgovora do raspravu face to face. Naime, neki dan bila promocija knjige, face na promociji, snimanje idealna prilika da nakon doktora Topića čujemo doktora Mahmutćehajića, a prije rasprave u studiju. Šta je vjera, šta je vjernik, vjera i politika, sekularno i vjersko? Mi o nepoznatom možemo govoriti samo na osnovu vjerovanja. Možemo tvrditi, možemo smatrati da iza zida, iza kojeg ne znamo šta je, iz ove granice, možemo nagađati da ima šta god hoćete. Danas tiranija kvazi religije, zloupotrebe religijskih nasljeđa, ona sastoji upravo u tome da se ne priznaje autoritet neznanog o kome se ne može govoriti mimo onog što ono govori samom sebi. Ono čime se ono objavljuje. To je vidljivim i poznatim svijetom. Ukoliko svijet neznanoga bude pripisan bilo kome, bilo kakvim silama, osim apsolutnome biću, koje nije biće među bićima, nego je biće svih bića, biće koje nije djeljivo, koje nije sastavljivo, koji se tako dalje, tek tada neznano postaje prostor smislenog i logičkog predstavljanja. Bez toga to je prostor demona, laži, izmišljanja, tiranije. Religijske slike svijeta u javnom govoru pretpostavlja u stvari dovođenje u središte našeg jezika, svakog jezika, njegovog piramidalnog vrha i izvođenje svih semantičkih polja u odnosu na to što transcendira, što apsolutno substancijalizira svijet onako kako crna rupa neopisiva, nepoznata, održava u cijelini sve galaksije i planete, cijelu galaksiju i planete, a očito u čitavom kozmosu to što izlazi iz okvira, iza one granice, a ta granica koliko se god pomjerala, ostaje samo prijelaz između znanog i neznanog, svijeta znanja, svijeta vjerovanja. Nema svijeta bez čovjeka koji ga promatra i osvješćuje. Poniziti čovjeka, njegovo dostojanstvo dovesti u pitanje čovjeka, znači poreći svijetu cijelosti i njegovog stvoritelja.